Dakle, psalam 61. O Bože, vapaj mi poslušaj, budi pomnjiv na molitvu moju. S kraja zemlje vapijem k tebi, jer mi srce klono. Dignut ćeš me na liticu i pokoj mi dati, jer ti si moje sklonište, utvrda čvrsta protiv dušmana. Znači, ovdje nam Gospodin govori o pouzdanju u njega. On će nas dignuti na liticu, na čvrstu stijenu, odnosno da stojimo na istini. O, da mi je stanovati uvijek u tvom šatoru, da se sklanjat mogu pod okrilje tvoje, jer ti, Bože, usliši molbe moje. Dade mi baštinu onih što ime ti štuju. Znači, najvažnije je da nam Gospodin da duše, da mi njih imamo, a ovo drugo je sve sporednije. Kraljevim danima pridometni dana, kroz koljena mnoga nek mu ljeta traju, nek pred Jahvom uvijek vlada, dobrotu i vjernost pošalji da ga čuvaju. Ovako ću pjevat svakda tvom imenu, dan za danom vršit zavjete svoje. Amen. Hvala ti, Oče nebeski, za tvoju riječ. Hvala ti, Gospodine, što ti nama daješ pouzdanje sve više i više, Gospodine, i što ćeš ti razriješiti svaki naš slučaj, svaki predmet, svaku poteškoću otkloniti. Učini to, Gospodine, i sada skini teret, skini breme sa svakoga brata i sestre koji su pod bilo kakvim opterećenjem. Molimo te, Gospodine, ovdje u salmu imamo i odgovor da ćeš ti odgovoriti na našu molitvu. Učini to, Gospodine, sada, ovoga trenutka, rastereti nas, Gospodine, da možemo pjevati, da ti možemo slaviti, da možemo obožavati ime iznad svakoga imena, ime Gospodina Isusa Krista. Gospodine Bože, donosim ti one koji nisu mogli doći zbog posla ili bolesti ili opterećenja, bilo čega. Pohodi, Gospodine, na mjesto gdje oni jesu sada. Molim ti se, Gospodine. Gospodine, podigni sve nas, Gospodine. Daj nam pouzdanja, daj nam čvrstu vjeru i čvrsto pouzdanje da ćeš ti izvesti sve na dobro u našim životima i u životu svih naših u obitelji. Gospodine Bože, molim te za silu pomazanje oni koji ovdje pjevaju, slave i obožavaju i naročito onoga ko bude propovjedao. Od početka do kraja, Gospodine Bože, predajem današnju službu u tvoje svete ruke u ime Gospodina Isusa Krista. Hvala ti, Oče nebeski, što je pastor Kej ovdje s nama. Podigni nju naročito i osvježi svojim svetim duhom. Molim ti se, Gospodine. Amen. Amen. I treba mi. Damir u bolnici je bolje. I molit će se za Damira da dođe potpuno k sebi. Nije na respiratoru više. Od kad ste molili cijela zajednica. Ja vjerujem da će se oni vratiti Bogu. Možeš ovdje. Ili ovdje ga makrim sve kako će ti ja makrim. Ovo što vas i lijepo vidjeti. Nisam vas dugo vidjeti. I tebe, sin. Ja, nek mi se oči napasaju na ovo. Evo, Frane me već osudio. Mora namisliti. Zašto nije? Bože, boli te. E, mamu, zašto nije? Tvoja milost se ne mijenja. Dani svi u tvojim rukama su. Od jutra pa do noći, kad oči zaklopi, pjevat ću kako dobar si ti.
bliži nego i ko drugi. Znam te kao oca i prijatelja svog, svjedok sam kako dobar si Bog.
je nestalo? Yeah.
Svoje slušaj moj glas, kaže Gospodin, ja ti želim govoriti, ali prikni svoje uho i slušaj što ti govorim, slušaj što ti svaki dan govorim i sve ono što ti kažem, to će se dogoditi u tvom životu, ali poslušaj, poslušaj i živi po mojim obećanjima, živi po onome što sam ti rekao, ali moraš prinuti svoje uho, moraš otvoriti svoje uho, ne slušati glasove ovog svijeta, nego slušati moj glas, ja ti govorim u javi, ja ti govorim dok spavaš, ja ti govorim dok nešto radiš, ja ti govorim sada ovdje, ali dijete, otvori svoj uho, imaj to htjenje da čuješ, da čuješ, budi hrabar i čuj moju riječ, čuj moju riječ, ja te želim uzdignuti, ja te želim usmjeriti, da ne budeš izgubljen, da ne budeš pogubljen, da ne budeš zbrkan, da ne znaš gdje ćeš, gdje ti je mjesto, koje ti je vrijeme, što da činiš, kaže Gospodin, samo se smiri predamnom i otvori svoje uho i ja ću ti govoriti, jer ja ti stalno govorim i želim ti govoriti, kaže Gospodin.
Ne mogu nikako to reći. A ima još vremena. Dima svoje uzdišem oči, odakle, odakle će pomoć meni doći. Dima svoje uzdišem oči, odakle, odakle će pomoć meni doći. Jedina je pomoć, ne ja ti to. Thank you.
samo Tvoga ljubav. Aleluja. Gospode Tvoj.